Sofija Kovalevskaja rođena je 1850. u Moskvi. Otac joj je bio general Vasil Korvin-Krukovski, majka Elizabeth Schubert, koja je bila 20 godina mlađa od njega, oboje iz plemićke obitelji. Te su godine čekali drugo dijete i željeli su da bude dječak. Čak su mu kupili i plavu dječju odjeću. Ali rođena je Sofija, djevojčica. Svi su bili razočarani, čak i njezina majka, i nisu to krili. Zbog toga je Sofija u sebi razvila izvanrednu žestinu, snagu i odlučnost. Bila je neželjeno dijete. Borila se za sebe i za druge. Zvali su je divljakuša. U njoj je postojalo uvjerenje da nije voljena, a to se odražavalo u svemu što je radila. Otac je iznenada shvatio da njegovih 3 djece nisu tako dobro obrazovani i pametni kao što je vjerovao. Smatrao je da je Sofijina sestra izuzetno dijete, a onda odjednom je uvidio da ne zna ni pravilno pisati, pa je zbog toga angažirao poznatog učitelja Josipa Malevića. Malević je počeo raditi sa Sofijom kada je imala 8 godina. Bila je po njegovom opisu snažne građe, lijepa i ljubazna. Koncentracija je bila izuzetna, brzo je usvajala gradivo i povezivala stvari. Malević je poučavao aritmetiku dobro i na osebujan način, ali Sofiju to nije mnogo zanimalo. Nakon što su prešli na algebru, počela je osjećati snažnu privlačnost prema matematici. Sofijin stric je Sofiji pričao o kvadraturi kruga, o asimptotama i o mnogim drugim stvarima koje su joj u to doba bile neshvatljive, ali su je snažno privlačili. Njezin prvi učitelj više matematike bio je zid njezine dječje sobe, koji je, u nedostatku zidnih tapeta, bio oblijepljen stranicama iz tečaja Ostrogradskog. Dugo vremena Sofija je proučavala taj tajanstveni zid, pokušavajući ga shvatiti. To je razvilo njezinu maštu i strast za matematiku. Profesor Tirtov, autor udžbenika iz fizike, bio je kućni prijatelj Sofijinog oca. Primijetio je da Sofija stalno proučava njegovu knjigu, pa joj je rekao: Sofočka, ta knjiga nije za vas. Može se shvatiti jedino ako znate trigonometriju, koju vas vaš učitelj još nije podučio. Sofija mu odgovorila: a ja ipak znam trigonometriju. To je znanost o rješavanju trokuta. Zatim je definirala trigonometrijske funkcije, izvela osnovne formule koje ih povezuju. Tirtov je bio zapanjen. Upitao je: dobro, Sofija, a tko vam je to sve rekao? Sofija je odgovorila: do toga sam došla razmišljanjem, čitajući vašu knjigu. Na to je Tirtov rekao njezinom ocu da je Sofija matematički genij, pa je on za daljnje poučavanje angažirao poznatog matematičara Stranolupskog. Sofija je već na prvom satu usvojila pojmove limesa i derivacije. Stranolupski joj je pitao je li to već znala. Ona mu odgovorila da se u toku sata sjetila stranica sa zida svoje sobe i da joj se sve odjednom povezalo. 1863. počela je pohađati žensku gimnaziju Marlinski, a nakon mature odlučila je studirati matematiku u inozemstvu, jer u Rusiji ženama u to vrijeme to nije bilo dopušteno. Međutim, da bi mogla studirati, trebala je biti udana. Zbog toga se sa 18 godina fiktivno udala, stupila u fiktivni brak sa siromašnim plemićem Vladimirom Kovalevskim, studentom paleontologije. Po njegovom opisu, Sofija je izgledala mlađa nego što je bila
Imala je kestenjastu kosu i smeđe oči, izražajne crte lica. Bila je lijepo građena, pogled joj je bio čas oštar i usredotočen, čas sanjiv, a zatim blag i topao. Zvao ju je Vrabac. 1869. počela je studirati u Beču, a zatim je boravila u Londonu i upoznala Thomasa Huxleya, Charlesa Darwina i poznatu feministkinju Georgeu Eliot. Sa Herbertom Spencerom je vodila žestoke rasprave o tome jesu li žene sposobne apstraktno misliti. Kovalevskaja je odlučila iskušati svoju sreću u Heidelbergu, obećanoj zemlji svih studenata. Nakon svih mogućih odgoda, dopuštaju je prisustvovanje predavanjima. Bili su zadivljeni njezinom sposobnošću da shvati i asimilira gradivo u vrlo kratkom vremenu, pa su je uputili kod najvećeg matematičara tog vremena, Karla Weierstrassa. Sofija je posjetila Weierstrassa i donijela mu je preporuke njezinog bivšeg profesora Kirchhoffa. Weierstrass joj je rekao da bi provjerio njeno znanje, da će joj dati određene zadatke i da navrati sljedeći tjedan. Kad se sljedeći tjedan pojavila u njegovom uredu, on se ispočetka je uopće nije sjetio. Zatim je uzeo riješene zadatke, dugo ih proučavao, sve više zainteresiran i iznenađen. Skočio je sa stolice i rekao: zapanjen sam brzinom i originalnošću vašeg razmišljanja. Predložit ću savjetu sveučilišta da vam dopusti slušati predavanje. Savjet je Weierstrassa odbio sa obrazloženjem da to nije dozvoljeno ženama. Ljudi se teško nose s novim idejama i ne žele nikakve promjene sve dok ih ide dobro. Kad je Pitagora dokazao svoj veliki teorem, u znak zahvalnosti je po legendi bogovima žrtvovao 100 bikova. Od tada sva stoka se boji onoga što je novo. Međutim, Kovalevskaja nije odustajala. Nije odustajao ni Weierstrass, pa je sljedeću godinu privatno podučavao. Samo se nekoliko njegovih studenata moglo mjeriti s Kovalevskajom. Do proljeća 1874. napisala je 3 znanstvena rada o integralima, Saturnovim prstenovima i diferencijalnim jednadžbama. Ovaj zadnji rad je bio toliko značajan da ga je Savjet sveučilišta Göttingen priznalo kao doktorsku dizertaciju bez ispitivanja i sa posebnom pohvalom. Osim matematikom, Sofija se bavila i drugim stvarima. Pisala je pjesme i pripovijetke, borila se za prava žena i radnika, za pravednije društvo i bolji svijet. Rekla je: ne možete biti dobra matematičarka ako niste idealistica, sanjarka i pjesnikinja. 1871. posjetila je Parišku komunu i skrbila o ranjenicima. Zato što je bila žena, unatoč doktoratu i jakim preporukama, nije uspjela dobiti akademski položaj ni u jednoj europskoj zemlji, a ni u Rusiji, u kojoj se vratila 1874. Do tada njen fiktivni brak sa Kovalevskajem je postao pravi, pa je 1878. rodila kćerku Sofiju. Jedva je preživjela porod, poslije njega je bila pola godine teško bolesna. Stvari su se još i pogoršale. Kovalevskaj je bankrotirao, ali ih je Sofija izvukla radeći na elektrifikaciji naselja. Nakon atentata na cara Aleksandra II. Morali su zbog svojih političkih uvjerenja napustiti carsku Rusiju. Sofija je sa kćerkom otišla u Berlin, a Kovalevskaj u Odesu. Njihov brak se raspao. Ako ste u životu, makar na trenutak, osjećali sreću u svom srcu, ako vas je zraka svjetlosti kroz tamu i sumnje, makar na trenutak osvijetlila,
a vaš um promijenjen pokrenuo naprijed. Sjećanje na taj trenutak zadržite ga zauvijek, kao toplinu u srcu. Oblaci će se opet skupiti u ogromna mnoštva, nebo će biti prekriveno neprozirnom maglom, s jasnom odlučnošću i mirnom vjerom ćeš se i suočiti s olujom. 1883. izabrana je za članicu Pariškog matematičkog društva, a njezin bivši suprug, koji je ponovno bankrotirao, u isto vrijeme izvršio samoubojstvo. Istaknuti švedski matematičar Mittag Lefter uspijeva Sofiji osigurati katedru u Štokholmu. Švedske novine su pisale: naš je grad počašćen dolaskom princeze znanosti. Postala je prva žena sveučilišni profesor u Sjevernoj Europi i prva žena profesorica matematike u svijetu. U Štokholmu se tih godina održala 12 različitih matematičkih kolegija. 1888. susreće istaknutog odvjetnika i sociologa Maksima Kovalevskog, koji se prezivao isto kao njen prvi muž, ali nisu bili u nikakvom rodu, i Sofija se po drugi put oženila, udala, ali zbog visokih Sofijinih zahtjeva i obsesivne ljubomore brak nije dugo trajao. Njezina slava joj je oduzela, po njezinim riječima, običnu žensku sreću. Pitala se zašto me niko ne voli. Mogla bih dati voljenom više od mnogih drugih žena. 1888. Pariška akademija joj dodjeljuje nagradu Bourdain zbog značajnog doprinosa rješenju problema rotacije čvrstog tijela. Posljednji objavljeni rad koji je Sofija objavila, bio je dokaz Brunsovog teorema o svojstvu potencijalne funkcije homogenog tijela. Nakon toga osvaja nagradu Švedske akademije znanosti 1889. a iste godine na inicijativu Čebiševa Sofija je izabrana za prvu članicu Carske akademije znanosti. Sofija kaže: naslijedila sam strast za znanost od predaka, od mađarskog kralja Matveja Korvina ljubav prema glazbi i poeziji, od djeda moje majke, astronoma Šuberta, osobnu slobodu, iz Poljske od ciganske bake ljubav prema skitnicama i nemogućnost poštovanja prihvaćenih običaja. Ostatak je iz Rusije. 1890. Sofija se vraća u Rusiju u nadi da će biti izabrana na mjesto pokojnog matematičara Bunjakovskog. Po njezinim riječima, u Sankt Petersburgu se 2 puta susrela s predsjednikom akademije, ali kada je željela prisustvovati sastanku akademije, rečeno joj je da prisutnost žena na takvim sastancima nije uobičajena. Žarko se željela vratiti u domovinu, ali je nijedno sveučilište nije htjelo primiti. Zbog svih stresova s kojima se morala nositi tijekom života, oslabilo je srce. Dobila je upalu pluća i 10. veljače 1891. u dobi od 41 godine na vrhuncu svog kreativnog života umrla. Njezine posljednje riječi su bile: previše sreće. Jeste li ikada morali stajati sami, izvan ljudi koji hodaju zajedno, i iznenada neke strasne pjesme začuli zvuk? Naiđe i neočekivani val sjećanja na prošle godine. I nešto slatko, jednostavno, dođe kao odgovor. Činilo se da su to riječi koje ste čuli u djetinjstvu. Toliko sreće, blaženstva, mira sipi na vas. Pokušavam uhom pjev nepoznatog uhvatiti, žudim za svakim zvukom, slijedim svaku riječ.